program je vrlo zanimljiv, program je dosta opsežan, on se skoncentrirao na ono što je nadležnost jednog predsjednika Republike, govori o pravom putu kojim treba ići dalje, govori o budućnosti kojim treba ići Hrvatska. Meni je posebno upečatljiv i zanimljiv dio bio vezan uz održivi razvoj. Održivi razvoj je budućnost ove zemlje i budućnost zapravo cijelog svijeta, jer vidite što nam se globalno dešava sa klimom, klimatske promjene, a održivi razvoj govori o tome koliko trebamo voditi računa i o razvoju, ali način da čuvamo i nešto i za buduće generacije, i taj dio programa mi je bio izuzetno zanimljiv. Predsjednik ulazi kao što i treba u predizbornu utrku sa najavama onog što će predlagati u sljedećem mandatu. Mislim da je to i logično, jer sada ljudi znaju za što glasaju. Dakle, znaju za koje inicijative, ako izaberemo predsjednika Josipovića za još jedan mandat, koje inicijative će on pokretati. Mislim da je to dobro i pravi pristup. Očito planira vrlo široku javnu raspravu koju on zove ustavne promjene, ali te ustavne promjene mogu uslijediti samo nakon vrlo široke javne rasprave o ustrojstvu Hrvatske, o što on zove druga republika po uzoru na neke francuske primjere. Dakle, čini mi se da dvije komponente su vrlo značajne. Jedno je široka javna rasprava o ustrojstvu i promjenama u ustrojstvu Hrvatske, i drugo je ta ideja energetske uloge Hrvatske kao jedna od ključnih odrednica Hrvatske, s kojom smo već počeli i koju on podržava kroz jednu kombinaciju, recimo, energetske i ekološke politike.